Jedan od prvih znakova da se približavate Bogu je povećana osjetljivost na grijeh. Kada pomislite na grijeh, osjećate se nelagodno, a ako sagriješite, imate duboki osjećaj krivnje i osude u srcu. Ova nelagoda nije namijenjena da vas posrami, već da vas vodi prema pokajanju i duhovnom rastu. Prisustvo Duha Svetoga u vama vas osvješćuje o vašim djelima, te vas potiče da tražite oprost i nastojite se uskladiti s Božjom voljom. Drugi znak da se približavate Bogu je osjećaj nelagode u grešnim ili svjetovnim okruženjima. Aktivnosti koje su vam nekad bile ugodne, sada se čine neugodne i više vas ne čine sretnima. Ova promjena znači da Bog mijenja vaše srce i usklađuje vaše želje sa svojom voljom. Više ne pronalazite zadovoljstvo u okruženjima koja ne slave Boga, već tražite prostore i aktivnosti koje potiču duhovni rast. Kada produbljujete svoj odnos s Bogom, možete primijetiti da mnogi vaši razgovori, čak i s bliskim prijateljima, počinju biti površni i nedostaje im dublji sadržaj. To se može dogoditi jer se vaši interesi i vrijednosti počinju mijenjati prema Božjim stvarima. Možda ćete otkriti da imate manje zajedničkog s onima koji ne dijele vaše duhovno putovanje. Iako to može biti izazovno, to je prilika da tražite dublje, smislenije veze s onima koji vas ohrabruju u vašoj vjeri. Konačno, duboki osjećaj mira, bez obzira na vanjske okolnosti, snažan je znak da se približavate Bogu. Ovaj mir je neobjašnjiv i dolazi iz dubokog povjerenja u Božji plan za vaš život. Kada ste uronjeni u Božju prisutnost i potpuno mu vjerujete, možete ostati mirni i sigurni čak i usred kaosa oko vas. Ovaj unutarnji mir svjedoči o vašoj rastućoj vjeri i oslanjanju na Boga. Važno je zapamtiti da je približavanje Bogu kontinuirani proces. Budite strpljivi sa sobom. Ostanite predani svojoj vjeri i tražite Božju prisutnost u svakom aspektu svog života. Kako to budete činili, nastavit ćete doživljavati preobražavajuću silu bližeg odnosa s Bogom.